Novi Travnik, evo kao jedinica lokalne samouprave, ponosan je domaćin drugi put za redom sportskih igara mladih, a evo ove godine i domaćin otvaranja, regionalnog otvaranja sportskih igara mladih kao najveće amaterske manifestacije u Europi. Tako da je potreba ovakvih igara i udruženja naše djece kako bi izmamili osmijeh kod naše djece i kako bi se međusobno poznavali i družili, sigurno je potreba i našeg Novog Travnika. Već drugu godinu za redom naše djece se vesele događaju, vesele se sportskim igrama mladih. Ovo je, hvala Bogu, i na kraju školske godine, te sukladno dogovoru i razgovorima sa predstavnicima sportskih igara mladih i zahvaljujem se naravno i njima, kao i pokroviteljima sportskih igara mladih, Novi Travnik je spremno dočekao sportske igre mladih i sa veseljem pruža mogućnost da i naša djeca iz Novog Travnika, iz mjesta za sve, sudjeluju aktivnosti u velikoj obitelji sportskih igara mladih i da budu pravi Simovci, nositelji vrijednosti, boljih vrijednosti, da postanu bolji ljudi, jednostavno da korak po korak, korak njihov bude u bolju budućnost u Bosni. Kompanija Bambi već godinama u okviru svog najpoznatijeg brenda Plazma podržava sportske igre mladih prevashodno u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Velika je čast, zadovoljstvo, negdje i obaveza da najomiljeniji brend, odnosno keks na području bivše Jugoslavije, uđe i sponzoriše ovakve divne stvari i da vrati malo dug zajednici u kojoj posluje. Nastavit ćemo to da radimo, to svečano mogu da obećam.